ovog hladnog 27. decembarskog jutra 2024. Čajniče obasjalo sunce, divan je sunčan dan, temperatura je -2, Orlovačke stijene već su obasjane suncem, također Kameni, Čivčebrdo, Borajno, Drpe. Polako sunce dolazi do grada, također Gradina i Ždrijelo i Čačak. Sve je obasjano suncem, dok ovamo sjeveroistočni dio neće prije Svetog Save. Meščini. A najkasnije do kraja januara. Ja sam iz planine Cicelj, kod hotela Orient, u kome možete prespavati. Dosta je čisto i uredno i možete iz grada naručiti hranu po želji dosta jeftino, a u prizemlju možete popiti čaj, kapu i druga pića. Današnja priča od Ađi Nebojše ide ovako. Ovu priču sam čuo prije mnogo godina od čajničkog gazde Samojla. Samojlo je pričao da nekada je bila velika varoš u sadašnjem Kladnom Dolu. To je hladnih voda desno, 1,5 kilometar do 2. Bilo je veliko naselje i kaže da je to bilo prije Čajniča. Kopali su se bunari pošto nije bilo vode, a bilo je i groblje, kaže, koje je sada zaraslo i pokriveno šumom. Za taj podatak malo ko zna, a pošto nedostatak vode je bio veliki, onda počeo polako dolaziti u hladne vode, gdje su živjeli porodica jedna Laković do Drugog svjetskog rata, a s lijeve strane je bila kafana koju je držao neki Adam Hrvat sa ženom. Poslije toga je počelo se polako dolaziti u Čajniče, gdje vode je bilo u izobilju od našeg vrela. Tu sam priču čuo od gazde Samojla. Magla još drži Janjinom prema Lukama, dalje Međuriječu ka jezeru. Izgleda i Kozara još nije obasjala sunce. Toliko o